Pa dobro, ja ne znam, on je predsjednik države, je li on zna nešto što mi ne znamo? Je li onda nama, ako je to tako, je li nama onda premijer skriva određene stvari? Jer nemojmo zaboraviti da je vrlo jasno dao do znanja da hrvatski vojnici neće ići, dakle, ili biti dio nekakvog bojišta u Ukrajini. E sad, što stoji iza takve izjave predsjednika, je li možda riječ o izbornoj kampanji? Vjerovatno je. Je li mu to možda ključni forte? Vjerovatno je. Mislim da je on u jednom cijelom ovom periodu poprilično nedorečen i nedosljedan i to je ono što realno jest problem evo, svima nama koji to slušamo, gledamo, a onda s druge strane i promatramo sve ovo što se događa.